Poštovana, draga publiko, dobrodošli na Festival Drvenih Kapela Sankta Barbara, koji po drugi put otvaramo u baroknom dragulju tradicionalnog drvenog graditeljstva u ovoj predivnoj kapeli Svete Barbare u Velikoj Mlaki, o kojoj pisani trag potiče iz 1642. godine. Građena je genijem i rukom domaćeg čovjeka od kvalitetne turopoljske hrastovine i odoljeva zubu vremena više od 3,5 stoljeća. Zahvaljujući Ministarstvu kulture Republike Hrvatske, gradu Velika Gorica, ispred kojeg pozdravljam gospodina Kunića, pročelnika Odjela za društvene djelatnosti, zahvaljujući gradu Petrinja, Varaždinskim baroknim večerima na posudbi čembala i Zlatku Pavliniću na prijevozu i ugodbi čembala, zahvaljujući destileriji Vrigljević na finim poklonima za umjetnike i turističkoj zajednici grada Velike Gorice, zahvaljujući prijatelju festivala Ivanu Severu na pomoći, zahvaljujući svim župama koje su otvorile vrata svojih kapela festivalu, a večeras osobito zahvaljujući župi Velika Mlaka i veličasnom Anđelku Kufrinu, ovdje ćemo u ovom toplom posvećenom prostoru u drvetu, među oko 150 oslikanih prikaza svetaca i biljnih motiva, pred vrijednim krilnim oltarom s prikazima života i mučeništva Svete Barbare s jedne te Kristove muke s druge strane, poslušati glazbu iz vremena nastanka najstarijeg dijela ove kapele, svetišta s apsidom izgrađenog u 17. stoljeću gdje se upravo nalazim. Autentičnu baroknu glazbu iz opusa velikog Johana Sebastiana Bacha na autentičnim instrumentima izvješće ANSAMBL PINOCCHIO, kojega čine renomirani domaći glazbenici Marta Schwaiger sopran, Dani Bošnjak flauta traverso, Žarko Perišić fagot i Penzar čembalo. Lijepo vas molim da srdačnim pljeskom pozdravimo naše umjetnike. Hvala.
Deine Spitze reihen, so
Opet u jednoj svetoj Barbari, ali u Brestu Pokupskom, jedna lijepa mala koja je u Domovinskom ratu uništena, pa po sjećanju domaćih obnovljena i spasili su oltare koji čine najvrijedniji dio sakralne baštine Sisačke biskupije. Odite, poslušajte dvoje sjajnih umjetnika, dvojicu Krešimira, Hasa i Lazara, violončelo i čembalo, krasna kombinacija, predivan program, vidimo se u petak. Laku noć.